Poštovani slušatelji, čuli smo najavnicu naše emisije, a vrijeme je da i vas pozdravimo i kažemo hvaljen Isus i Marija i svima izrazimo dobrodošlicu na početak našeg radijskog druženja u okviru emisije Agape. Ovdje isto tako hvaljen Isus i Marija izričem našem gostu, fra Josipu Mijaču. Vazda Isus i Marija, pozdrav vama fra Mario, pozdrav svim slušateljima radio postaje Mir Međugorje, emisije Agape. Moram kazati na početku da mi je iznimna čast što ste me pozvali, jer ovo je jedna od rijetkih emisija kada čovjek ne mora govoriti ono što promišlja, nego ono što osjeća. Tako da ja naše slušatelje pozdravljam, pozivam da ostanu s nama i ono što ću ja večeras iznijeti, to će bio dio moga srca, mojih osjećaja, ne ono što mislim, nego zaista ono što osjećam, spominjući različite ljude, primjere, pokušati jednu svoju javnu životnu ispovijest iznijeti u vašu emisiju. Eto, nam je drago, zato i postoji naš radio, ova emisija, da možete govoriti slobodno što osjećate i uz naravno ono što u životu radite i činite. Fra Josip Mijač je sada župnik u Drinovcima, ali malo ćemo, evo, fra Josipe, vas više i upoznati. Rodom ste iz župe Šujica, već ste više godina svećenik, koliko točno? 8 godina svećenik, da. Evo, kazat ću, zovem se fra Josip Mijač, rođen u malom, ali ponosnom junačkom selu Bogdašiću, najmlađe od troje djece Stipe Mijača zvanog Šljajo i Ive rođene Stanić iz duvanjskoga sela Luga. Osnovnu školu završio u Šujici, gimnaziju i sjemenište na Humcu, novicijat u samostanu Gorica kod Livna, studij u Zagrebu, đakonsku godinu u Americi u župi Svetog Jeronima u Chicagu, 2008. godine je zaređen za svećenika, dvije prekrasne godine proveo u župi Posušje, 6 predivnih godina proveo u župi Duvno i evo posljednjih godina sa svojim kolegom i tada duvanjskim župnikom fra Velimirom Bagavcem djelujem u župi Drinovci. Da, to je lijepo. Evo, vi ste sada spomenuli ovdje nadimak vašeg oca Šljajo, je li tako? Tako je. Čak neki vas onako uz ime i prezime, fra Josip Mijač, kažu i Šljajo. Dakle, vama taj nadimak ne smeta ničim. Pa nekada dok sam bio mlađi možda mi je smetalo, čak i moja mail adresa ide sa mojim nadimkom. Da, to sam vidio, Josip Mijač Šljajo. Tako je. Moj otac je dobio taj nadimak, budući kad je bio mal, nije znao reći šta je kad ga nego zove, nego Šljaje, odnosno tu govornu manu. I ja danas s ponosom to kažem i volim kazati da mi je otac Šljajo, jer zbilja je danas mi je uzor. I mogu s ponosom reći ko mi je bio otac. Da, to je baš divno čuti. A čega se, evo, fra Josipe, sjećate iz vašeg djetinjstva, osim onih običajnih obiteljskih stvari? Ima li nešto što je onako uvijek trenutak kada malo u sebi osjetite možda i onu toplinu, jedan osjećaj možda nostalgije? Pa sigurno, fra Mario, svaki čovjek što godine više prolaze, nekako se sve češće i sve duže zadržava u svome djetinjstvu. Ono što ja mogu kazati ponajprije o svojim životnim uzorima, to su mi ponajprije Isus Krist, Sveti Franjo, budući da sam kršćanin, da sam pripadnik reda Svetoga Franje, a najprije i moji roditelji su mi uzori, ponajprije otac, upravo Šljajo, kojega smo spomenuli, da, koji je radio u Njemačkoj, svoje zdravlje izgubio da bi ja imao normalne uvjete, da bi ja bio normalno i odjeven i obučen, da bih ja bio prednjačio, mogu reći, među ostalom djecom. Evo, to mi je, čak moram ispričati ovdje, može, kad sam oca spomenuo. U 8. razredu jednom smo slavili krizmu i tako dalje. Jedan je prijatelj donio i alkohola i onda sam ja to probao prvi put i mene je vidio otac. Meni je tako neugodno bilo, znajući ovo što otac za mene čini, da ne smijem biti njegov negativan glas kojega će se on stiditi. I tada sam ocu obećao da nikada više neću, evo, do dan današnjega dana. Toliko me to ogadilo da više nikada alkohola probao nisam. Dao Bog da su mnogi drugi tako to shvaćali, nego su nažalost otišli krivim putem. Također, evo, moram spomenuti svoju majku Ivu, koja je bila nama troje djece i majka i otac, gradila kuću, držala i stoku i sve to stizala. I moram priznati, evo, kad smo bili manji, nije nas imala gdje ostaviti kada bi bila određena obaveza, nego bi nas uvijek vodila sa sobom. Također, moram spomenuti još troje ljudi koji su mi na neki način uzori iz svoga djetinjstva. To je moja baka Mara, koja je bila iznimno bogobojazna žena i kojoj prema mnogim prosudbama dugujem svoje duhovno zvanje.
Još moram spomenuti svoju baku Anu, koja je mlađa 18 godina od moga djeda. To je s mamine, mamine tako strane. Je, tako je, koja je danas živa. Ona je 18 godina mlađa od moga djeda. Ona je podigla svojih 7 djece, budući da je selo Lug, tada su Njemci sve muškarce pokupili, zapalili u pojati. Ona je podigla svojih 7 djece, ona je podigla i ostale od djedove braće djecu, i kada bi netko od tifusa, budući da su ljudi bojali da se ne zaraze, ona bi opremila bolesnike, odnosno na posljednje počivalište za sprovodi, koja je i dan danas živa i kojoj sigurno dugujem dio svoga zvanja. I još jednu osobu na koju sam iznimno ponosan, to je jedan jedini stric kojemu su Srbi pogodili kuću u ratu, i onda su mu ljudi govorili da si manje išao u crkvu, možda se to ne bi dogodilo. Ocelio je u Zagreb, od ništa je stvorio nešto, odhranio, podigao svojih 5 djece, i ono što ja moram spomenuti, da moj stric svoj radni dan svako jutro počinje svetom misom. Ja, to je moja pozadina, dio Evo, onoga preuspe, što to sam izbilja, ovdje sada zamjećujem divno. Danas se vidimo, mnogi ljudi traže neke uzore u poznatim ljudima okolo sebe, a vi ste uglavnom sve nabrojili iz svoje obitelji, svoga djetinjstva. To znači da imamo uzore i u svojim kućama. Danas mnogi imaju uzore, ali ih možda ne prepoznaju. Sigurno, što čovjek ide s godinama, onda vidi kolike je veličine imao. Ja, možda je mene život tako napravio da sam rano izgubio oba roditelja, pa onda često puta se vratim i razmišljam o tim svojim roditeljima, ali evo moram spomenuti u svećeničkom životu dvoje, odnosno trojicu fratara koji su mi iznimna i potpora i koji su mi u početcima bili škola, to je pokojni fra Dobroslav Begić i moj rođak fra Gabriel Mioć, koji su zbilja svojim radom i u danas u 70. godinama ispovijedaju, trče kao da su im prva godina svećeništva. I još jedan svećenik kojega moram istaknuti, to je fra Petar Ljubičić, koji danas na svojim molitvenim susretima provede 4-5 sati na koljenima i po nekoliko krunica moli, i to je zbilja jedna inspiracija, i nadam se da ću nekada doseći njihovu razliku. Da, i da će netko ovdje u radiju pričati nekom drugom kako je fra Josip nekome uzor, već sigurno takvih ima. A fra Josip, idemo sada malo na vaš svećenički život. Naravno da u pastoralu se pred nas sve stavlja, svećenik obavlja mnogo toga, svemu bi trebao pristupati odgovorno, savjesno i s ljubavlju, ali što je vama onako najdraže u službi s ljudima? Ja osobno cijenim kod ljudi jednu otvorenost. Kada ljudi puste u svoje srce i svoje živote, onda možeš im pomoći, možeš s njima dijeliti određene osjećaje, možeš s njima dijeliti poglede, možeš zajedno s njima koračati naprijed. No osobina, ona koju cijenim najviše kod ljudi, je otvorenost. Imam osjećaj kao da se i u našem političkom životu i ostalim stvara ne svoje ljublje, jedno vrsto svoje ljublje, da volim ono što je moje, oni koji razmišljaju poput mene, a trebalo bi biti suprotno, da se otvara čovjek u ljublje. Volim ljude koji prihvaćaju ljude koji različito misle, koji su možda različite vjeroispovijesti, jer tako, evo, vratit ću se opet u svoju obitelj, prema predaji moja baka je imala kumove koji su bili Srbi, da su se cijenili kao obitelj jedna, a naravno i znam iz obitelji, kad su moji roditelji, bio jedan stolar u Šujici, zvao se Zaim, da je to uvijek se pazilo da bi ni na koji način ga se ne bi uvrijedilo. Također, iznimno imam dobre odnose sa ljudima koji su druge vjeroispovijesti, od svoga dragog prijatelja Enisa Ređepagića Heka, od profesorica Senade, Azre i ostalih Mersihe, da ih sad ne nabrajam, ja mogu kazati da su oni moje bogatstvo, da su mi pokazali drugačiju stvar. Jer ako čovjek pogleda kad zatvoren u svoj krug, onda može vidjeti koliko mu taj drugi može biti određeno bogatstvo. Jer mi smo slični po svemu, od dragih prijatelja, osim po tome kako se obraćamo svome Bogu. Imamo zajedničke interese, zajedničku ljubav, volimo taj duvanjski kraj, volimo to duvanjsko polje, uživamo u različitim hobijima, jedina je ta razlika kako se Bogu obraćamo. Zato evo, drago mi je da poznajem različite ljude, različitih svjetonazora. Svog prijatelja moram istaknuti, Zlatka, s kojim se ja često puta ne snađem, ali uvijek njegovo razmišljanje mi dovede pitanje, možda
sam ja u krivu, a on u pravu, a možda nije tako. Evo, svako različito mišljenje shvaćam kao jedno bogatstvo i dar, zapravo i radost. Sada ste župnik u Drinovcima, donedavno ste bili župni vikar na službama, rekli ste i u Posušju, u Tomislavgradu. Kakve ste vi, fra Josipe, promjene doživjeli onako osobno u promicanju na ime župnika, odnosno na službu župnog vikara? Ima li tu nekih razlika? Što se promijenilo? Što je ostalo isto? Vi, fra Mario, vjerojatno znate kako je promijenuti mjesto. Ja sam prvi put 6 godina proveo u župi Duvno. Kad sam došao u Drinovce, nisam nikoga, ma baš nikoga znao. Kao da sam negdje pao na Mars. Evo, to je prvi put da se osjećaš nekako strano. Treba ti vremena dok sve pohvataš konce, da upoznaš ljude, dok se navikneš na novu sredinu. Međutim, dok sam bio župni vikar, zahvaljujući svom sada župnom vikaru fra Velimiru, ja sam se isključivo bavio poslovima koji su nužno duhovne, odnosno pastoralne naravi. Kad sam postao župni upravitelj, onda odjednom dođu brige kakav je krov crkve, kakva je unutarnjost, odakle je vlaga, ima li zagrijanje, ima li plina, zovu se različitih strana gdje ti moraš primiti određene delegacije. Znači, ono što prije nisam shvaćao u čemu je bit, danas shvaćam. Volio bih također, znači razlika, da odgovorim u tome, župnik se bavi i nepastoralnim stvarima, a župni vikar isključivo pastoralni, radi s ljudima, nastoji ostvariti svoju životnu misiju. Da, evo sigurno u svakom poslanju dati sve od sebe i onda je dovoljno, bez obzira koji je posao, sve je na slavu Božiju. Naravno, svaki poziv sa sobom nosi svoje breme, teškoću, svoje izazove. Koji su po vama glavni izazovi svećeničkog poziva i poslanja općenito, fra Josipe? Onako, već iz ovoga možete već imati iskustva, dakle svećenik ste već koliko, 9 godina, je li? Tako je, ušao u 9. godinu. Mm-hmm. Pa mislim da je osnovni problem i osnovna napast na svećenika što se nekada previše pokušavamo suobličiti ovome svijetu. Isus kaže, vi ste sol zemlje i svjetlo svijeta. Svećenik ne bi smio drugačije djelovati nego upravo u Kristovo ime, propovijedajući Kristovu nauku i Kristovu volju. Osobno nisam baš pobornik stava određenih svećenika koji pokušavaju biti zanimljivi, koji nasmijavaju svoje slušatelje, koji izvode grimase, koji citiraju različite glazbene sastave, čak i filozofe, ateiste, a mi tako lijepe poruke imamo u Isusu Kristu. Rekao bih da je možda to što se svećenik pokušava suobličiti ovome svijetu, svidjeti narodu, a trebao bih upravo narod voditi, narod podići ka nekakvim novim visinama i novim duhovnim vrijednostima. Da, i zato sigurno imamo bezbroj, vi ste spominjali uzoriz obitelji, koliko svetaca, koliko uzornika, oltara, zapravo oni bi trebali biti uvijek citirani. Ne neki tamo, ne znam nija, filozofi, agnostičari, ateisti, ne znam nija kojeg sve roda. Tako je. Upravo čak i neprimjerene riječi u propovijedima, u ostalom, da se sad spomene neka riječ, da se slušatelji, ne znam, mladi nasmiju, to je sve kratkoga daha. Mislim da svećenik mora biti... površnost, da. Tako je, mora biti na razini, bez obzira svidjelo se to negdje, njegova savjest i Božja riječ moraju biti osnovni kriteriji po kojima djeluje. Evo, drago nam je čuti vaše promišljenje o tome, ali sigurno ono što je obilježilo dosadašnji vaš vijek svećenika, vaš pastoral je rad s mladima i franjevačkom mladeži Framom. I neću vas pitati sada baš što je Frama, to uglavnom znamo, nego kako vi doživljavate naše mlade, kakvi su ti naši mladi, što možete o njima kazati, što ih oduševljava, što ih muči, što ih tišti, što ih raduje, kakvi su? Evo, hvala vam što ste postavili to pitanje, no prije, evo, spomenuli smo župu Duvno, župu Drinovci. Ja sam radio većinom s mladima u Duvnu i ono što prva stvar koju sam napravio, ja svoje mlade nisam ostavio u Duvnu, ja sam ih ponio u svome srcu i o svakom od njih mogao bi sada gotovo cijelu večer govoriti o njihovim karakteristikama, njihovim dobrim stranama, zgodama, pošalicama, svim ostalim. Ono što ja volim mlade usporediti, mlade su kao brodovi. Mladi ne mogu vječno ostati na pučini, oni trebaju luku. I ono što oni traže, to je upravo taj smiraj, to je podrška.
Vi ste vjerojatno, Framario, čuli onu izreku i onaj primjer koje je najbolje evanđelje. Onda se javio jedan koji je najbolji prijevod. Najbolji prijevod je moje majke, jer je ona taj prijevod te riječi primijenila u svome životu. Eto, to mladi traže istinske svjedoke, mladi traže one koji će ih zagrliti, ne one koji će im uvijek stavljati na terete, nisi ovo, nisi ono, nego njih treba pohvaliti, dati im podršku i da znaju da uvijek mogu računati na odrasle ljude. Evo, spomenut ću još jedan primjer. Prije koji tjedan sam bio s mladima u dvorcu kod Nancy i Patrika i onda je zanimljiva konstatacija moga framaša koji je kazao koliko me puta pomilovala Nancy i koliko mi se nasmijala, to mi ni vlastita mama nije učinila. Kaže, možda bi ja mogao i svoju mamu poslati na taj seminar, da, jer ovoliko ljubavi nisam ni od nje osjetio. Evo, to mladima treba ljubavi i podrške, a za ove druge stvari bit će vremena. I vremena, vi ste im puno vremena posvećivali, znam, s njima ste hodili pješice u Međugorje, toliki susreti, toliki seminari. Osjetilo se da vi posredujete tu energiju vašu prema njima. Tako je, Framario, evo, oni što kažu da su mladi ovakvi, onakvi, ja sam u biti sretan. Sretan što sam radio s mladima. Ja sam danas čovjek kojemu je život ispunjen njihovim zgodama. I evo, spomenuću jedno svjedočanstvo. Ne volim osobno kada mi mladi donesu torte, kada me obraduju, kada ostalo. Uvijek mi znači kada mladi neki svoj postupak napravi, eto onda mi je srce puno ko svemir. Evo, ja ću nekoliko, naravno, rekao sam da ću biti intima, podijeliti svjedočanstava mladih koji su me oduševili. Prvi je, evo, jedan student Mario koji je danas studira strojarstvo. On je nekako imao problema sa jednim ispitom i došao je svoj učilišni profesor da mu drži instrukcije i Mario je to sve slušao, sve učio dok nije došlo 18 sati. Onda je rekao profesoru, profesore, nastavit ćemo mi drugi put, ja u 18 sati imam misu, ja moram ići na misu. Drugi slučaj, recimo, mladić po imenu Mirko Penjgušić, koji jednom prigodom čak dok je svirao u frami flautu, nije bilo klavijaturista i on je pred cijelom crkvom da ne propadne da svira klavijature, po sluhu odsvirao jako dobro, ali njegovo djelo je vrijedno divljenja. Mladići Frano, Ivica, Matej, koji dođu do samostana s prijedlogom da idemo prošetati, da izmolimo krunicu. Mladić Marijan Mile, kojega ja u svakom trenutku mogu pozvati, koji će uvijek biti tu. Mladić Josip, kojemu su osnovna literatura, Ratzingerove knjige koje je sve pročitao. Mladići Jozo, Ciki, Koko, koji su sami dva puta pripremili Thompsonov koncert i sve oko samostana posla bi obavljali. Djevojka Paula, njezin brat Ivan, koji su toliko odgovorni da bi im se država mogla povjeriti. Mladić Karlo i njegova zaručnica, koji večer prije vjenčanja okupe svoje prijatelje i traže da im se otvori kapelca, da mole prijatelji njihov za njihov brak. Djevojka Ivana, koja je dovoljno reći trebalo bi ovo i ono i čekati da se to odradi. Mladić Giancarlo, koji svojim glasom može gotovo čovjeka koji je izgubio vjeru u život nekako podići i mogao bih nabrajati zbilja puno, puno. Ja mogu kazati, ne slažem se s ocjenama da su mladi ovakvi, onakvi, ja mislim da su bogatstvo moga života i ja im i ovim putem zahvaljujem na tome. Da, evo, Frespe, sami kažete da ste otvoreni, intimni i ja ću sad malo Framario, biti. Može? Još jedno moram kazati, spomenuti jednog mladića, to je Ivan Baković. Pozdravljam njega, njegovu obitelj, majku Ivanku, on je prije koji tjedan izgubio oca. Evo, i prije koji tjedan, odnosno sjećanje. Poruku sam mu poslao kako je, šta je, i on meni vraća poruku, moram biti jak, moram biti uz mamu, moram svojoj braći i mami zamijeniti oca, iako će to biti gotovo nemoguće. Mladić, treći i srednji, srce mi je gotovo kao duvanjsko polje. Njemu i njegove obitelji, pozdrav ocu, Bog neka podari vječnost. Evo, ja ću sad biti malo intiman. Ima na YouTube jedna snimka u kojoj ste vi jako tužni. Ja nikada nisam, evo, živjeli smo i skupa, nikad, čini mi se, nisam vidio tužnijega fratra kada ste morali priopćiti da se odgađa koncert Marka Perkovića Thompsona u Tomislavgradu. Evo, vi se malo sad smiješite kad je prošlo vrijeme, ali u tim trenucima sve spremili, ono nevrijeme i kiša, i vi se obraćate putem videa ljudima. Ajde malo, kako ste se vi osjećali, kako je to sve bilo?
Fra Mario, još uvijek osjećam posljedice toga kao da mi se život urušio. To je cijelo ljeto, to je rad. To je trebala biti svečanost 20 godina, Frame. I to je sve, ljudi je bilo more sa svih strana. I onda dođe tih 5 do 9, taj pljusak koji smoči opremu i ti imaš opciju dvorane, znaš da će biti mala, imaš opciju što s ulaznicama, s ovim, s onim, tako dalje. I zbilja mi je se tada urušio na neki način život i ono što i dan danas nosim tragediju i nekako bojazan kiše. Bojim se. Trauma, trauma. Imam osjećaj da se ni smrti ne bojim kao kiše. Čim vidim u nebo nešto organiziramo. Koliko li ste puta taj dan u nebo pogledali? Onda je čak bilo u Duvnu jedna pošalica, kaže, kad je velika suša, najbolje tebe pusti da što god organiziraš. Ali evo, Bogu hvala, nakon godinu dana, nakon toga prošlo ljeto je to sve bilo lijepo. Tako je, lijepo je bilo. Evo, Duvanjska pjesma koju je Marko trebao i koji je povod koncerta je izišla, odsvirana, dar moj, odnosno Frame Duvnu. I eto, lijep način, čak sam se i oprostio tim koncertom uz pjesmu i mislim da s ponosom mirne savjesti, čista obraza i mogu doći, danas i rado dolazim u Duvno, dao sam sve od sebe. Sigurno je suza pala na odlasku i plač. Pa evo, moram priznati da je. Rekao sam, ostavljam samostan, ostavljam zgrade, ali ono što mi je najvrijednije, ljude u svojim sjećanjima to ću ponijeti i nikome ih dati neću. Da. Idemo sada malo progovoriti onome gdje bi mladi možda još više mogli dati, jer to je intencija da daju sve od sebe. Ugledni profesor pedagogije iz Zadra, Zlatko Miliša, i on je bio naš gost u emisiji, izjavljuje kako imamo mlade koji žele živjeti bez rada, odgovornosti i žrtve, i on zaključuje da su takvi mladi zapravo bumerang društvu koje je stvaralo ozračje u kojem su takvi mladi stasali. Vaš pogled na to, dakle, na neki način imamo mladih koji nekog žele liše proći u životu, ali ipak su oni odraz društva koje isto tako ne želi raditi, truditi se, žrtvovati se, svi žele na brzinu. Iako ste vi, Fra Mario, kazali da je ugledni profesor, ja moram kazati da se nimalo ne slažem s uglednim profesorom i drago mi je da sam spomenuo upravo ove primjere i mogao bih o mladima toliko toga priopćiti. Nego znate što je problem? Problem je nas starijih. Što mladima nudimo, što od mladih želimo. Ja mogu kazati otvoreno, evo, kad je moja Frama, odnosno pomalo, kad je došlo do zasićenja, onda je pomalo i Frama spala i ja izgubio volju zato što sam počeo druge stvari i tako dalje. Ali mladi su takvi. Oni traže primjere. Oni traže istinu. Oni traže nekoga kome će dati svoje srce. I ako je netko nije toga vrijedan, ako netko to prezre tu njihovu ljubav, onda je normalno da oni idu svojim stramputicama. Mladima samo dati ljubav, dati im vremena, primiti njihovo srce i mladi će biti zbilja. Ja čak mislim, Fra Mario, da ovdje da su mladi prerasli u mnogo stvari na starije. U mnogo stvari. Evo, kao što ste spominjali, da je onaj rekao Framaš iz Drinovaca da bi trebalo mamu dovesti na seminar u Međugorje. Evo, u mnogo stvari nas su mladi, samo što je nama najlakše reći mladi su ovakvi i onakvi, zato što lakše je uvijek uperiti prst u drugoga, svaliti krivicu na drugoga, jer mi svi stariji koji radimo s mladima, mi moramo preuzeti odgovornost za njihove mane. Da. Za njihove stramputice. Mi smo tome doprinijeli, mi ih možda nismo naučili, mi smo im krivo pokazali kako očekivati danas da će mladi raditi, evo spomenuli ste, ne rade. Ako je otac cijeli dan ili majka po kafićima, kladioncama, kako očekivati od djeteta da će djete raditi? Da nemaju od koga ni vidjeti, ni od koga naučiti. To je to. A zapravo moramo shvatiti da danas se općenito i mladim, ali društvu nabija, Fra Josipe, jedan teret. Stalno nešto moramo uspjeti, moraju kao fakultet završiti. Pod pritiskom su ljudi. A ne znam čemu to sve. Ja čak mislim da osnovna pogreška nas starijih, što mi uvijek nekako stavljamo ljestvice mladim ljudima. E što nisi ovo, e što si ovakvo, ja ovakvo ne bi, uradi ovo, uradi ono. Zašto ne bi jednostavno, evo ima jedan slučaj, jednog mladića sam imao, kojega je čak vijeće htjelo izbaciti iz Frame. I onda sam ja njemu, kad bi ga vidio, jednu rečenicu bi mi priopćio, Bog te voli, a meni si drag. I to je tako na tog mladića djelovalo, da je mladić danas uzor svoga života, odnosno uzor na neki način vjere.
Dakle, biti s njima strpljiv. Zapravo ono što želim vas sljedeće pitati, danas je lako izreći kritiku na bilo što i osobito mladi trpe te kritike od starijih, zna se često čuti kako su oni kao bolji bili, premda je to vrlo upitno. Kako im biti suputnik, ne samo kritičar tim mladima? Oni traže, čini mi se, one koji će s njima hoditi, proći kroz njihove kušnje, kroz njihova zaljubljivanja, kroz njihova osjećaj napuštenosti u toj ljubavi, školovanje, konflikte s roditeljima. Oni traže suputnike. Upravo to. Traže ljude koji će ih pomilovati, koji će im reći dobro, kojim će im kazati, ajde probaj ovo. Da ne kaže, ma nećeš to, pa ti to ne možeš. Ma nemoj se to umišljati, ajde probaj. Ajde ono što i uvijek sam nastojao s mladima kad vidim da imaju talent za slikarstvo, za glazbu, za bilo koji, ajde probaj. Ajde to, imam osjećaj da naši mladi rijetko gdje su talentiraniji nego kod nas. Ali mi ih uvijek nekako špotamo, mi ih uvijek udaramo, mi kao da još više činimo da on to zatvore, to bogatstvo u sebi, da ne iznesu van. Mladi trebaju primjer, mladi trebaju blagu riječ, mladi trebaju čvrsti zagrljaj i mladi će učiniti ovaj svijet prekrasnim. To je moje iskustvo i nitko me u to razuvjeriti ne može. Naravno, da bi mladi uspjeli, oni moraju znati kad je dan, kad je noć, zato mnogi kažu da su mladi stalno na toj pozornici, ali moramo se upitati što je s mladima i njihovim noćnim životom. Kako tu zauzeti stav i kako pomoći roditeljima i zajednici cijeloj da malo dublje ugledamo taj vid zabave koji uzima velikog maha kao rijetko gdje. Gdje se uistinu do jutarnjih sati, nekada nažalost u alkoholu, troši ta mladost, ne znam nija u čemu, kažu, tažuju svoju tugu, drugi svoju sreću. Kako tu nekako mladima pomoći kazati, ali ako izlaziš da ne piješ, da čuvaš svoje dostojanstvo, mnogi nažalost završaju bludu. Tako je. Ali fra Mario, da. Mogu li ja vas pitati? Može, može. Jedno pitanje, a tko je otvorio diskoteku? Otvorili su oni koji znaju da će zaraditi na mladima. Tko je otvorio kladioncu? Isto. Znači, mi stariji smo otvorili diskoteke, mi stariji smo otvorili kladionce, noćne klubove, naše benzinske crpke, u Tomislavgradu je tako, pojedine žene sumnjiva morala, ne znam ili u Hercegovini, da. I onda mi očekujemo da nam mladi žive kao anđeli. Ja to je isto, to isto da ja vama dam kemijsku da. I onda na vas se ljutim što ste vi pošarali nešto. Dakle, opet odgovornost na odraslima. Opet je odgovornost na odraslim i zašto još? Mi nismo stvorili nikakvu alternativu mladima. Oni nemaju nikakve alternative noćnim izlascima. Osim ono što crkva čini. Evo, recite vi meni, u kojoj toj našoj općini ima centar za mlade. Osim onog vijeća mladi koji povremeno, ne znam, čisti smeće i ostalo, gdje se u kojoj općini našoj sustavno radi s mladima? Da, prepušteni su često sami sebi. Sami sebi i evo, i mi stariji, šta im nudimo? Nudimo im vodka party, nudimo im, ne znam, pivo party, jäger party. Ja još nisam nigdje vidio voda party. I kaže, nama stalo do mladi. A mi nama nije stalo, nama da je stalo, mi bi pozvali te mlade, evo, besplatno do zarade, piće, do zarade. Besplatno piće, evo, mladi, ajde, zabavite se. Da, ali mene zanima jedno, evo, spomenuli ste da ima i nemoralnih ponuda u nekim lokalima tih tužnih žena, pa gdje je inspekcija, gdje je sustav? Pa zna se to, svi pričaju gdje je negdje u Hercegovini, gdje je u Tomislavgradu, gdje je, ne znam, nije u Livnu, gdje je u Hrvatskoj, to u javnim kućama, na večer, nitko ništa. Gdje je policija, gdje je sustav? Naš profesor Frante Vučković je napisao knjigu Vrtlo grijeha, da. Gdje grijeh postaje kolektivna stvar. Mi svi živimo kolektivno u tom grijehu, mi svi to gledamo, ali nekako se okrećemo, nekako se nadamo da će netko drugi to učiniti. I uvijek kad netko progovara, što se ima svećenik miješati u ovo, što svećenik ima u ono, nije to njegov posao. Ja mislim da je potrebno jednu svijest ljudi i našu vjeru pročistiti i da živimo zaista, da ne bude načelo, naše je načelo zaradi, naše je načelo svoje istomišljenike primi, svoju rodbinu zaposli, umjesto da nam, mi se puno puta, rekao sam, stvara se jednoumlje po drugačijim simbolima, a ja bih volio da naš osnovni zakon bude evanđelje.
I samo kad bi evanđelje malo više bilo u našoj sredini, mi ne bi imali problema ovima o kojima govorimo. Da, i čini mi se da je situacija takva da, nažalost, jedini još fratri ili svećenici još mogu progovoriti o mnogim stvarima, jer drugi šute ili su se u strahu nekom svom povukli, jer neće moći zaposliti dijete, jer se više ne može bez veza i vezica. Ne znam nija, čak će biti šikaniran u školi, šikaniran svugdje. Danas su krivi oni koji govore i upućuju na zlo, prstom upiru gdje je zlo, nego li oni koji ga čine. I ono što je najgore, danas se prozivaju oni koji možda nisu ušli u zlo, oni se prozivaju kao tere društva, je. Umjesto onih da se vade oni koji su već u tome. Evo, spomenuo sam neki dan i pročitao članak kako naš premijer obećava za naciju, za ove, za one, ne znam kako se hrvatski narod će se pomladiti, kako pronalitetne mjere i ostalo, istovremeno kaže pobačaj nije zločin. Da. Znači i mi svi to gledamo. A to je strašno licemjerstvo, ja sam to baš napisao i na svom profilu. Jedan dan premijer kao 9 mjera premijera govori o demografskoj obnovi nacije, izumiremo, a onda dan poslije Ustavni sud koji je političku odluku donio kaže eto pobačaj nećemo zabraniti. Fra Mario, još jedan primjer, poučna priča, ona kad je otac vodio dijete pa podmitio policajca, majka ga vodila, ne znam, uzela nešto ispod cijene, ujak napravio nekakve sa namjerom, ono svi to rade. I onda kad je dijete uhvaćeno na fakultetu da prepisuje, sramotno poslano kući, onda se roditelji uvrijedili, što si nam to napravio. A svi to rade i svi mi učimo na taj način djecu i onda kad vidimo da djeca ponavljaju naše postupke, mi kažemo, što to ima? Što onda, to radiš? Onda nas zaboli glava. Tako. Fra Josipe, radeći s mladima, stvarali ste i pjesme u Frami. Jedna od tih pjesama je Mesija. Evo, čućemo je malo u pauzi. Kako je ta pjesma nastala? Tko je pisao? Sjećate li se? Svakako, to je obrada jedne duhovne, odnosno engleska je verzija, prva koju sam ja čuo, moji momci opet, moji mladi, mi smo snimili 2 albuma, jedan album smo s estradnim zvijezdama u prigodi 20 godina Frame, mir nam daj, a evo drugi, ako Bog da, će brzo biti izvan, s kojega je i Mesija, jedan od naših pjesama i to su obrade duhovnih šansoni, do pjesmama sa seminara, jednostavno želimo ljudima ponuditi i taj vid evangelizacije kroz pjesmu i kroz glazbu. I mladi to čine, mladi snimaju, vole mladi pjesmu, pišu, mladi sviraju i mlade treba samo ga podršku im dati. Slušamo Mesiju, a s nama je u studiju fra Josip Mioć, župnik iz Drinovaca. Svojoj crkvi su moć i snagu, evo
Krasna zbilja izvedba, Mesija će doći, da, među nama je Emanuel, s nama Bog i Mesija, ali s nama je ovdje, rekao bih, večerašnji prorok naše emisije, fra Josip Mioč. Fra Josipe, spominjali smo više puta roditelje, nije im lako i oni imaju svoja bremena i svoje izazove, ali čini mi se da neki roditelji kao da nisu svjesni svoje odgojne uloge djece i u vjerskom smislu, kao da su zaboravili ono što su na krštenju prihvatili svog djeteta, da će biti prvi svjedoci vjere svom djetetu. Zašto su se roditelji nekada malo tu uspavali i ne uče svoju djecu vjeri kao što su nekada nas? Ja mislim, fra Mario, da postoji nekoliko razloga. Prvi je onaj naravski, odnosno tradicionalni. Ne znam, ti se vjerojatno sjećaš i ostali ljudi koji su malo stariji, ja se sjećam, u duvanjskom kraju su mi ljudi pričali da je nekada ljudi, kada su došli iz Njemačke, recimo, nije smio otac uzeti svoga sina u naručje, pomilovat ga, jer se to smatralo slabošću, odnosno cijelo selo mu se rugalo. Tako da postoji taj mentalitet naš koji nam daje i koji nas istovremeno spriječava u nekim stvarima. Naši roditelji očekuju da je dovoljno da dijete ima što pojest, da dijete ima odjeću, obuću, a za njegovu izobrazbu pobrinut će se škola, za njegovu vjeru pobrinut će se župa, fratar, frama, ali da su oni time svoju ulogu izvršili zato što dijete je čisto, popeglano, nije gladno i da s njima taj dio završava. Također, postoji određeni roditelji koji jednostavno ne stignu. Suvremeni način života je neminovan. Ubija gotovo naše obitelji. Ako otac i majka rade po 10-12 sati neki dnevno, ne možemo očekivati da će oni imati vremena za svoje dijete. Tako da, evo, trude se da ostvare određenu egzistenciju s tim našim plaćama koje uvijek mogu biti veće i ljudi danas zbilja teško žive. I mislim da postoji nekoliko razloga, a onda i onaj razlog ljudi jednostavno ne mare. Nekada ono što mi je najteže gledati, recimo, dijete čiji je otac, kojega dovede na vjeronauk ili na misu, otac ode u kafić, dijete ide samo prema crkvi. Ona me baš nekako srce zaboli, kako bi lijepo bilo, možda i to dijete bi voljelo da je njegov otac tu s njim, i onda je normalno da ne stvara se jedan odnos koji je služben,
koji je na neki način udijeli ono što djetetu treba, a svi zaboravljamo da dijete ima i svoje duhovne potrebe i da je djetetu potreba nekada i razgovor, ono što smo govorili, jedna lijepa riječ koja mu može uljepšati dan. Da, dakle, na neki način kao da su roditelji ukradeni svoje obitelji ovim tempom rada, stjecanja, žurbe i sve čine, kažu da djeci priušte neka zadovoljstva, a u konačnici ono glavno zadovoljstvo izostane, to je vrijeme. Djeca hoće i mladi nekada vrijeme, pa možda i umornog tatu i umornu mamu. Mi se nekada i ponašamo, jedna priča koja kaže, ne znam, susrelo se dvoje ljudi, dogodio se određena nezgoda, međutim neznanci su se lijepo pozdravili. To jedna majka govori, ne znam, neznanac je učinio nekakvu nezgodu i lijepo su se ispričali jedno drugome, nasmijali, krenuli dalje. Ali kad je njezino dijete koje je bilo tu, stalo je na put, ona je se izderala na njega, što mi smetaš, neću da te vidim i ostalo. I onda je dijete ubralo cvijeće za svoju mamu jer je puno voli. Evo, nekada mi imamo i različite kriterije, mislimo da moramo ugoditi našim šefovima, moramo ugoditi svojim poslodavcima, moramo biti fini na zborovima, na ostalom, a za našu obitelj može kako hoće. I mnogi roditelji mi kažu upravo u tome da svoju obitelj ostave na zadnjem mjestu jer misle da je bitno ovo ostalo učiniti, a onda jednostavno ne stignu se posvetiti vlastitoj obitelji. Jednostavno, taj raspored tih prioriteta, kada čovjek postavi, onda sigurno bi obitelj bila na prvome mjestu. I evo, i ovim putem roditelje zbilja potičem, mladi vas trebaju, djeca vas trebaju, odvojite svoje vrijeme i od lova, i od ribolova, i od nogometa, i od svih aktivnosti, provodite više vremena sa svojom djecom, svojom obitelji. Da, naravno, to je sigurno jedna kušnja, zato ćemo malo progovoriti o tome da se ne klanjamo samo onom materijalnome. Znamo dok Isus bio kušan u pustinji, rekao je kome se klanjati, kome služiti, čemu zapravo svoj život dati. Evo, čemu se čovjek današnjice klanja i za čime čezne, kakva su vaša iskustva o tome? Pa mislim da je današnji čovjek stvorio puno svojih zlatnih teladi. Robuje mnogim božanstvima, božanstva izgleda, prestiža, šminke, mode, trendova, umišljenosti da sve zna da mu nitko nije potreban. I on se nekako muči u tome i on misli da je time što to postigne on važan, on je nekakav čimbenik u životu. Ja bih spomenuo i jedan primjer gdje danas naši mladi, naša djeca, ne znam, Framario, jeste vi kad primijetili, gledali djecu kakvu obuću nosi? Danas gotovo da nema obične obuće, markirana. Sve su to markirana, Adidas, Nike, sve je to skupo, a ja znam da pojedini roditelji to ne mogu priuštiti svojoj djeci. Nadalje, još jedan slučaj, mobitel. Danas više djeca nisu zadovoljna s običnim mobitelom. Danas mora biti Samsung, danas se krizme moraju praviti u restoranima, proslave, pričesti, praviti svadbe. Jednostavno, mislim da smo mi više zakoračili nego što nam treba. I ono što je osnovni čovjekov problem, što čovjek ima više nego što mu treba. Što čovjek želi puno više na materijalnom planu, a to materijalno samo ga odvede na stramputice, čak i pojedini u toj borbi za ono materijalno izgube svoju obitelj. Ja bih kazao, puno tih božanstava možemo i svih na neki način imamo, svih vidimo i ljudi tome robuju. Još jedan slučaj, evo nedavno, baš mi je nekako, pustio sam i suzu, jedna djevojčica nije imala mobitela. I u jednom našem razredu djeca se nisu htjela igrati s njom. Zato što ona nema mobitela i kad je jedna majka govorila svojoj kćeri, pa daj, ajde ti joj priđi, ti budi prva, pa će i ostali, kaže, pa neću ja s njom, da neće nitko htjeti sa mnom. I to su roditelji, tu su roditelji krivi, ja ne može to dijete znat, drugi i treći razred, tu su roditelji krivi. I tu roditelji krive prioritete stavljaju u svoj život i uče tako svoju djecu. I onda kada se to izrodi, onda mi kažemo da imamo problem. Mi puno držimo do svojih privatnih božanstava, da tako kažem, a premalo
do jedinog pravog istinskog Boga Isusa Krista, koji je najviše pažnje posvetio ljudima, ozdravljanju ljudi, koji je ljudima propovjedao, koje je ljude vodio i koji je pokazivao pravi smisao života i vjere pouzdanja u Boga. Da, ali to nas sve vodi onome, Fra Jospe, da mnogi kažu mi smo Isusovi, mi smo vjernici, čak i pokušavaju sebi reći da slijede Krista, ali kao da žele Krista bez križa i patnje. Kako ispravno shvatiti križ i patnju? Jer Isus i križ i patnja idu sigurno skupa. Evo u odgovoru na ovo vaše pitanje, Fra Mario, ja bih spomenuo dvoje ljudi. Prvi primjer je posuška legenda, kako ga ja zovem, Frano Kovač Barić, koji bi znao na pitanje kako si, on bi rekao, vala Isusu, sve me boli. I druga naša stalna slušateljica koju ja pozdravljam, to je Ruža Jurić Mrvinica, koja je na bolesničkoj postelji, koja kaže, od Boga prihvaćam sve, pa i bolest. Lako mi nađemo određeni svoj križ, svoju teškoću, pa onda se jadamo, a ne želimo to nositi. Ja mogu kazati iz svog primjera, nije me život često mazio, ali u nekim slučajima ja Bogu zahvaljujem. Jer ono što sam ja proživio, što sam ja iskusio, kao da mi Bog ljude koji to proživljavaju šalje u život. Na put, da. I puno to znači kada ti znaš kako se netko osjeća. Kada ti možeš ući u njegovu dušu, u njegove osjećaje i kada mu možeš pomoći. Evo zato i svaki križ, možda Bog želi da ti koji nosiš križ pomogneš i drugima nositi taj njihov križ, da im budeš pomoć na njihovu životnom putu. Jer kako kaže ona pjesma, vidio sam kako patnja ima smisla, kako bolest odgaja, vidio sam kako bol pročišćuje. Vidio sam kako suze peru grijehe, jer sam sretan zbog toga, jer sam vidio život i vidio Boga. Ja sam siguran, Boga gledaju samo oni koji ga kroz patnju iskuse, kroz strpljivo nošenje svoga križa, i oni koji zbilja i u najtežim trenucima imaju pouzdanje u Boga i vjeruju u njega. I mislim da je to i osnovni problem današnjega čovjeka, jer mi uvijek nešto više želimo. Naši stari su imali premalo, ali su ljudi živjeli i veselije i bolje, živjeli su smirenije. Ja mislim da je osnovni kriterij što su ljudi više vjerovali u Boga. Da. Evo, puno onih koji su bolesni ili bilo kojom patnjom pritisnuti nas slušaju i mnogi se već javljaju i pišu da smo im melem za njihovu ranu. Pa lijepo je to, Fra Jospe, čuti da netko kaže, evo, svećeniče, veličasni voče, ne znam nija kako, fratre, vi ste mi lijek za ranu. Sigurno, to je osnovna zadaća jednog svećenika, jer on nije u svoje ime. On nismo mi na župama, ni vi, Fra Mario, na Kočerinu, ni ja u Drinovcima, zato da popunimo one sobe. Mi smo došli služiti narodu. Često puta moji župljani upitaju kako ti je u Drinovcima, jel ti lipo? I ljudima je to bitno da je lipo, onda ja kažem da sam došao da mi bude lipo, onda bi išao na, ne znam, na nekakve otoke, na Maldive, da, da, na ostalo, ja sam došao tu da radim. Mm-hmm. Došao sam tu da dijelim probleme, križeve svoga naroda. I sigurno svećenik ne može dobiti veće pohvale nego nekome biti melem, nekome zaliječiti ranu, nekome pomoći da rana što prije zacijeli, bilo vremenom, bilo riječju, bilo jednostavno reći ja te razumijem, ja te volim, ja sam uz tebe. Nekada je i to malo ljudima dovoljno. Da, da pa će i puno toga. I naravno, vrlo je važno ljude i upozoravati. Zato ćemo malo čuti što nam kaže knjiga Sirahova. To je jedna sjajna knjiga iz Starog Zavjeta. Sirah nam kaže kako smo dužni ukoriti svoga sunarodnjaka, svoga bližnjega. Kako to danas učiniti kada si gotovo nitko ne dopušta da mu se išta kaže? Svi su nedodirljivi, samouvjereni, samodopadni, veliki oholi. Ja bih, Fra Mario, opet vama postavio pitanje, pokušava li itko opomenuti? Da. A evo, ima ja, je. Ja osobno sada moram podijeliti sa slušateljima. Ja sam to samo jednom učinio. Bio sam na Hajdukovoj utakmici. Da. I onda je bio jedan čovjek koji je svaku riječ Boga ostalo. Ja sam čovjeku rekao, molim te, smetaš mi, ajde, možeš li otići? To je jedan slučaj. Puno puta sam ja to doživio. Puno puta sam sjedio u nekakvom ugostiteljskom objektu gdje su ljudi psovali, gdje sam možda trebao
Ali uvijek onaj interes, pa možda da se sad ne svađam, možda mi to ne treba, nekako se čovjek pilatovski opere, pa možda će biti bolje, pa šta ću se ja sad isticat, da svi gledaju u mene, da meni jedinom smeta i tako dalje. Ja moram priznati upravo to. Mi ljudi nekako smo se zatvorili, nemamo često interesa za svoj život, a kamoli za ostale. Ali što je najgore, mi razgovaramo o drugima. Mi tuđe mane danima prepričavamo događaje, ali čim se pojavi ta osoba, mi zašutimo, mi se bojimo. Nama je draži lažni mir nego puna istina. Da, koliki nama kažu, reagirajte, svećeniče, kažite, kad im kažeš, hajde vi to recite, nemojte nas. Sigurno, i knjiga Postanka kaže, a za vašu krv, za vaš život tražit ću obračun, tražit ću od svake životinje i od čovjeka za njegova druga, tražit ću obračun za ljudski život. To znači samo jedno, da je Bog dao zadaću čovjeku ne samo da brine o sebi, nego o drugim ljudima. I onaj tko je dobronamjeran na upozorenje da nešto čini loše, trebao bi biti zahvalan, jer onaj koji upozorava, to znači da mu je stalo. Najgore je kada nitko nikome ništa ne govori, to znači da ga je baš briga. Što će biti, kako će biti, gdje će biti. To je ono kao kad digneš ruke, kaže diga ove ruke od njega. Sigurno. Ne briga me. Ako ja se pravim da nešto ne vidim, što mislim da nije dobro, to znači da mene uopće nije briga. Da. Da sam ja to prepustio nekakvom zubu vremena ili nekome drugom da to riješi. Da, mnogi će pregovoriti, fra Josipe, i nama i crkvi, kažu da i svećenici su pomalo prestali upozoravati, govoriti od onih običnih obiteljskih stvari pa do javnih. Mnogi kažu da nisu dovoljni kritičari ni politike, ni sustava koji vlada ni kod nas, nego kao da se neki svećenici možda prilagodili ovom vremenu i tako ispod žita kupe neka sjemenja. Fra Mario, odgovorit ću na vaše pitanje, možda ću biti malo i grub, možda ću nekoga povrijediti, ali ja mislim da i pojedini svećenici kao da su im zatvorena usta. Mi smo svjedoci puno puta, pojedini naši od gospodarstvenika, od ne znam političkih stranaka i tako dalje, s njima je svećenik kućni prijatelj. Ja sam bio jednom slučaj kada je jedno društvo i sad se čovjek koji sjedi za stolom, on se kladi sa društvom da će u ponoća zovnut gvardijana našeg jednog samostana i da ćemo ovaj doći. To hoću reći. Nekada svećenik, možda rekao sam ono suobličavanje sa svijetom, puno puta ti isti ljudi koji čine nešto loše zatvore nam usta, kritički duh, određenom donacijom, određenim našim probitkom, jednostavno zaveže nam, odnosno zalijepi usta. A prorok... A izreka govori. Govori i evo, vi ste napisali knjigu Nisam šutio, mislim da bi to trebalo biti geslo svakog svećenika. Nisam šutio. Ali ja sam osobno, evo, rekao sam situaciju iz stadiona, puno puta sam šutio. Zato ne bi mogao napisati knjigu Nisam šutio, jer sam puno puta, više sam šutio nego što sam govorio. Prešutio, da. Dobro, ali evo, vježbamo. Svi vježbamo pomalo govoriti, zato jeste u emisiji, da možemo zbilja s našim slušateljima podijeliti ono što je važno. Sad ću nešto pročitati u obliku pisma. Naime, Mahatma Gandhi jedanput rekao, razmišljajući o pobrkanosti vrijednosti iz okrenutih moralnih i društvenih načela, on je ovako napisao, sretan i bogat nisu isto. Tko je sretan, taj je i bogat, ali tko je bogat, taj ne mora biti sretan. Vidite li vi možda u kontekstu ove rečenice prevelik pesimizam, beznađe, nezadovoljstvo koje vlada u mnogim srcima unatoč tome što imaju osnovno za život, a možda i više od toga? Evo, malo smo spominjali kako su ljudi prije bili zadovoljni sumalo. Jer imamo ljude koji su sretni, znači sreća je bogatstvo, a drugih možda koji imaju, ali su nesretni. Začim to srce čezne ljudsko? Možda je problem i u tome, fra Mario, što kaže stara izreka, nije bitno što čovjek jede, nego ono što njega izjeda iznutra. Što čovjek možda nerealno želi. Osobno, često puta se iznenadim. Ja sam dijete čovjeka koji je živio vani. I cijeli taj komšiluk nas, mi oča u Bogdašću, pa gotovo i cijelo selo,
Naš su očevi većinom bili po Njemačkoj i mi, nama nije Božić bio kad je Božić. Nama bi bio kada dođe tata, kada dođe, nama je bio Božić. Mi smo znali, mi smo tada sretni. I ono što me uvijek začudi, kako ljudi olako misle, čim prijeđe granicu, čim prijeđu negdje drugo, da će im biti bolje. Umjesto, često puta mislim da je nas i rat uništio. Mi smo živjeli u ratu najbolje, a nismo radili. I jedan poznanik moj nedavno kaže, da se hoće zaratiti, kaže, tad bi najbolje živjeli. Kaže, da. Najbolje se živi u ratu. A druga stvar, evo naša polja. Jednostavno, ljudi što god krenu, ne isplati se. Polja nam leže, zemlja se ne obrađuje. Nešto malo počelo sad ipak, cmilje i duhan, ajde. Koliko bi mogli, to je 1%. Ali mi imamo svi zemlju, mi imamo Bogom dane uvjete, ali sve ono nama se ne isplati. A isplati nam se, ne znam, ići po sezonama, ići u hotelima raditi na moru, ostavljati svoje živote. I mislim da se na našoj zemlji može raditi, ali da se trebaju postaviti drugačiji prioriteti. Da odgovorim ukratko na vaše pitanje, mislim da čovjek nije svjestan što ima. Čovjek nije svjestan prave vrijednosti života i tek onda kada, nažalost, izgubi određene stvari, onda shvati što je u životu imao. Da, mnogi to kasno shvate. Sigurno. I još jedna stvar koja se tu može dogoditi, to je to beznađe. Ljudi nemaju povjerenja u Boga. Ljudi danas ne vjeruju kao što su nekada vjerovali, jer, evo, Fra Mario, vi znate, po Hercegovini različita sela, u drugi svjetski rat, prvi svjetski rat, evo nedavno je 100 godina godine gladi, bilo, ljudi išli u Slavoniju, ali ljudi nikada nisu izgubili, uvijek su, bit će bolje. Ostvarit ćemo nešto, ljudi nisu klonuli duhu. Da, ta Božja providnost u koju se zbilja vjerovalo. I mi smo, nama nažalost, mi imamo svega, ali nama je netko ubio duh. Mi se ne možemo izdići iz određene situacije, jer mi uvijek idemo od ono, nema smisla. Pa šta ću ja sad čini dobro, u selu sam, bit ću crna ovca. Ma šta, uvijek nekakvi obziri, uvijek i još jedna stvar. Mediji, evo mi smo sad u medijima, mediji puno tome doprinosi. Mi danas znamo svaku pjevačicu, kako ona izgleda, mi znamo kako je se ona odjenula, mi čak, evo, apsurd je na prošlim izborima, kći jednoga pjevača dobije više glasova, samo što je kći pjevača, dobije više glasova od sveučilišnog profesora. Je li to čudno? A mi se moramo zapitati gdje to idemo. I zašto mi na našim televizijama imamo određene likove, nitko ne pokazuje izvrsne znanstvenike, nitko ne pokazuje liječnike koji spašavaju živote, ljude koji se žrtvuju, i jednostavno mi pokazujemo nekakve, rekao bi, bezveznjakoviće koji nam pokazuju gdje su bili, gdje su ljetovali, kako bez rada nešto živjeti. Da, i to zapravo rađa ljudima nesigurnost. Naravno. Kažu ljudi kako su oni, ja ne mogu. Upravo da, frustracija. I nama se oni stavljaju kao uzori. Umjesto, puno bi mi draže bilo da se stave uzori kao ljudi koji su uspješni u svojim poduzećima, ljudi koji su uspješni u svojim profesijama, ljudi koji su svojim radom, koji su svojim radom stekli svoje ime, stekli svoje bogatstvo, svojih 10 prstiju da budu uzor svima nama. Da, i zapravo mnogi koje ste vi pobrojili na početku naše emisije, oni uzori iz obitelji, mladi i tako dalje, ima ih puno, puno oko nas. Evo, Fra Josipe, malo smo spomenuli medije, na društvenim smo mrežama, i ja, pa i vi nešto manje, ali prisutni mladi su na društvenim mrežama, obitelji svi. Kako pozitivno iskoristiti internet, Facebook, Twitter, ne znam, nija, WhatsApp, svugdje možemo evangelizirati, ali možemo, nažalost, i svoju dušu griješiti? Sigurno, Fra Mario, možda su tu opet naši mladi u najvećoj opasnosti, i kad vidim njih kako su stavljeni u te društvene mreže, onda mi padne na pamet stih našeg Tina Ujevića koji kaže: uhapšen u svojoj magli, zakopčan u svome mraku.
oni su negdje u svom svijetu, u virtualnom svijetu. Ali opet, sveučilište u Pittsburghu provelo je nedavno istraživanje da mladi koji provedu dnevno 2 sata na društvenim mrežama, na računalima, da su skloniji depresiji i ono čega se ja bojim, mladi se uvlače u svoj svijet. Stvaraju svoj umjetni svijet virtualni gdje oni gotovo gube odnos sa realnošću. Ali opet, fra Mario, kad vidim te mlade, mene asocira samo jedno. Oni teže za tim da imaju dobar selfie. Da sve objave gdje su, što su, samo zbog jednog da dobiju like. Da. Zato što ga možda u stvarnosti od svoga oca, majke, u stvarnosti taj like ne dobije, pa ga hoće iskoristiti na drugi način. Dakle, i to mi je uvijek mi je okidač. Privuđi pažnju, da. Uvijek mi je okidač to kada mladi ljudi previše to koriste, hoće zadobiti pažnju. Hoće pokazati da je nekome vrijedan, da je nekome do njega stalo. Zapravo, ako nisi objavio selfie, kao da nisi živ. Upravo to. Ono, jesi li umro, mislim, čovječe? Da je to čovjekova duhovna praznina, da bi trebali puno više lajkova i selfija davati uživo jedni drugima, i tada bi opet, povlačim paralelu, tada bi ove društvene mreže bile sredstvo koje se koristi, jer nitko ih više ne bi koristio da dođe da. Neka alternativa. Ali preporučiti njima i svakome da napišu nešto konstruktivno, neku misao, neku lijepu rečenicu, neki fin tekst, možda nečiju tuđu lijepu sliku, možda malo manje samo slikajućih fotografija, ipak je to narcisoidno. Djelomično je, ali opet polazim od toga da mladi pokušavaju zadobiti pozornost. Pokušavaju pokazati sebe. Da oni uzimaju druge misli ili druge fotografije, vjerojatno ne bi dobili lajkova kao da su oni nešto. I ne znam da li ste primijetili sve što ljudi čine za taj selfie. Ljudi gube život, evo nedavno u Splitu, prije koju godinu mladić je se popeo na nekakav zid, selfie, izgubio je ravnotežu, mrtav. A da ne kažem u operaciji, za vrijeme operacije mladić ima selfie i tako dalje. Znači, ide za tim što nestvarnije, što ekstravagantnije, da će time više ljudi za njega znati. Da li to onda kasnije se nastavi kada počnu vjenčanja, pobogu dragi, ljudi hodočašća poduzimaju, uslikaj ga ovdje na ovom zidiću, ispod onoga zidića, kraj rijeke, ispod rijeke, na mostu, ispod mosta, u šumi, za šume. Pa puno zbilja trivijalnoga što je nebitno i nevažno. Ti mladenci se izmrcvare hodeći da bi ispale bolje fotografije za koje za par godina ni sami oni ne mare. Sigurno. I danas se fotografi puno toga trude da naprave zapravo više da steknu zaradu. Da tržište, to je zapravo steknu ime, konkurentan biti. Ali opet idemo od toga, nisu krivi oni koji to čine, nego oni koji na to pristaju. I sigurno, evo i dragim roditeljima, uvijek kada imaju mladi problema sa društvenim mrežama, sa svim, meni je to uvijek, nikad me još moj osjećaj nije prevario, manjak pažnje, manjak lajkova, kao što rekoh, u stvarnom svijetu. Da. Fra Jospe, upitat ću jedno pitanje zato s razlogom. Naime, u jednoj našoj emisiji Agape vi ste imali zaduženje da učinite razgovor sa fra Ivom Pavićem, mnogi će reći karizmatikom, premda je svaki svećenik karizmatik. Mnogo je oko njega i oko njegovog poslanja, ajde recimo tako, spornih detalja, neki se spore kao da je jedan esterac dosuđen za Barcelonu. Kakva su vaša iskustva i stav o tome i karizmatskom pokretu općenito? Zašto ljudi danas tako negativno olako govore o fra Ivi, o drugim svećenicima, o Zlatku Sucu, ne znam ni ja? Fra Mario, odgovor na vaše pitanje je zaista slojevit. Mogu kazati da sam bio na seminaru fra Ive Pavića dok je bio u Livnu i radio za ovu emisiju jedan razgovor s njim gdje sam ga pitao različita pitanja. Ono što mogu kazati o tim seminarima, da mislim da je to dobro, jednostavno probudi čovjek svoju vjeru. Čovjek ne svodi vjeru na rutinu, jer osobno s druge strane čovjek slavi Boga. Čovjek se predaje, čovjek osjeća da je Bog živ. Često puta u našim župama bude mi pomalo i žao.
Ljudi dođu na misu, ljudi čak i ne slušaju i kaže, eto ja sam odradio, ja mogu sada ići u lov. Da. I mi shvaćamo kao da je to dužnost. Da. Kao da je to dužnost, obavi kao što se plaća račun u banci, dođi, obavi taj sat vremena i za svojim poslom. Mislim da je karizmatski pokret pozitivna stvar. Ali ono što se događa na drugoj strani, što naši vjernici ne idu nedjeljom na misu, ali na svaki seminar će otići. Dakle, bude na seminaru, a sljedeće nedjelje ga u njegovoj župi nema na misi. Nigdje ga. Da. Samo hoda od seminara do seminara. A to nije smisao. Seminar za mene je jedna duhovna baza, jedno duhovno unapređenje, jedno duhovno osvježenje kao duhovne vježbe. Ali ne može ono biti cilj, ono je samo sredstvo da čovjek malo oživi svoju vjeru. Ali nadalje da ne govorim što danas puno ljudi, čak i nesvjesno, sve više prepoznajem ljudi, imaju dar jezika, jedini u tim susretima nekako se zatekne, činim se jedini ja nemam taj dar jezika, dar tumačenja gdje sam primijetio čak da se ljudi nekada i ponavljaju. Znači, u biti, da zaokružim svoju priču, pozitivna stvar, dobra stvar, ali ove neke negativne manifestacije trebalo bi svesti na najmanju moguću mjeru. Da, evo, uvijek razborito zapravo. Spomenuli ste Frajivu, ja sam dobio dojam da je svećenik na svome mjestu, da svećenik moli, da svećenik pokušava ljudima pomoći, da ima strpljenje, da svećenik ide prema ljudima i da na neki način propovijeda ono što sam ja slušao, zaista nauk crkve, propovijeda Kristova evanđelja. Eto, to nam je drago čuti, a mi ćemo sad čuti što kažu naši slušatelji. Dragi naši prijatelji, slušatelji, s nama je u studiju fraj Josip Mioć. Možete nas od ovog trenutka pozivati, počnite to odmah raditi jer ćemo nekoliko minuta darovati vama za vaše telefonske pozive. Primite se telefona, vaših slušalica, slobodno nas pozovite. Broj našega telefona je 036-653-581, a predbroj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Možete nešto prokomentirati, evo kazati onome što je fra Josip govorio, vidjeli ste, puno smo tema otvorili, odgoja mladih, žrtve, patnje, bolesti, lijenosti, rada, uzora, iz vaše možda obitelji, iz vašeg djetinjstva, slobodno nam se priključite, pitajte, javite se u naš program 036-653-581. Primili smo, fra Josipe, mnoštvo poruka putem našeg radijskog mobitela. Pozdravljaju vas naši slušatelji iz Linca koji zahvaljuju za duhovni seminar u Beču prošli vikend. Evo, bilo i meni drago, hvala svima na dobrodošlicu u Beču. Potom jedan David Sabrić vas pozdravlja, mali dječak, drago mi je da volite mlade. Pozdrav je stigao jednog Mate iz Vrgorca i kaže da je u studiju pravi svećenik. Dalje, hvala si Marija, dragi fra Mario, hvala vam na ovoj predivnoj emisiji, hvala na vašem gostu, Bogu hvala što se toliko borite za mlade, neka vas dragi Bog čuva, pozdrav od Vlatke. Biće netko s nama putem telefona, linije sve zauzete, halo? Halo. Hvala si Marija. Hvala si Marija, zovem iz Tomislav grada. Evo, pogodit ćemo da je to Jozo. Jozo, da, prijatelj Mario, Josipov i tvoj. Hvala lijepa, i Božji, što je najvažnije. Je i Božji prijatelj. Evo ovako, stvarno mi je drago što je fra Josip gost i samo bi rekao tri razine moje ljubavi prema Josipu. Evo ovako, to pa rečenica. Evo ovako, ja fra Josipa volim zato što je Kristov svećenik. I što nama uvijek govori ono što bi nam najvjerojatnije Isus govorio da je s nama ovdje. U ovom vremenu i prostoru. Volim ga kao čovjeka. Zato što je odvažan i hrabar. A to je isto bila karakteristika Isusova, on je bio odvažan i hrabar i on je uvijek govorio ono što je trebalo reći slušateljima. Dobro. I treća, možda najmanje bitna, volim ga kao prijatelja. Čak i to. I to sam ostio da mi je prijatelj kad je otišao iz naše župe,
onda kao da je komadić moga srca otišao negdje iz Tomislavgrada. Mm-hmm. Eto, ja slušajući emisiju razmišljao sam o ove tri razine svoje ljubavi i poštovanja prema fra Josipu. Eto. Dobro. Svako dobro želim, Mario, tebi i našem fra Josipu. Hvala lijepa. Ićemo dalje. Možete reći nešto o Jozi? Evo, mogu kazati Jozi. Jedno svjedočanstvo o Jozi. Jozo je izgubio brata u ratu. I Jozo, kad je bilo suđenje tim ljudima koji su to učinili, Jozo i njegova majka su došli na to suđenje i rekli: mi mu opraštamo, mi ga ne teretimo. Eto, to je ljubav kršćanstva. Samo mogu kazati zbilja svjedočanstvo. Ja sam sretan, sve ove slučajeve koje spomenuli, ja sam da. Sretan što sam, čast mi je bila upoznati i družiti se s tim ljudima. Tako je, sve su linije zauzete na mobitel, stotine poruka, ne možemo sve iščitati. Halo? Hvaljni si, Marija. Uvijeke. Evo malo Tomislav grada do Livna i bile Frećiro Lovriće s vama. O, dragi naš Frećiro, izvolite, da. Rado vas čujem uvijek. Čestitam lijepo našem dragom fra Josipu za ovo sve što ste radili. Evo, lijepo govorili, ja isto guštam ovdje i neka nam ovako mladi svećenika ima koji rade. Fra Josipa poznajem dobro i drago mi je da ste mnoge teme ovdje dotaknuli, posebno na ljudski obzir. Zanimljivo je to što ja znam ovako često reći i u medijima i propovijedi. Ma ljudski obzir neka nam bude onda ako mi nešto loše radimo, ako ćemo griješ činiti, ako neko zlo, e tu onda neka dođe ljudski obzir, pa ako nećemo ništa drugo onda zbog toga. Ali ne, mi ćemo činiti dobro i sad da nas neki ljudski obzir tude smeta i to nam danas mnogo fali. Lijepo ste to sve obradili, ja još jednom čestitam, evo malo smo ovo nadopunio, pa neka ide naprijed sve. Hvala dragi Frećiro, Bog vas blagoslovio i lijepo je da i vi kao takav svećenik postojite. Hvala vam lijepa. Idemo dalje do slušatelja, halo? Halo? Izvolite, tko je s nama sada? Halo, ja sam Anđa od Otaka, Posavsko Mahala. Znamo, draga naša Posavino, izvolite. Pa, slažem se s ovim prethodnim, oni su rekli moje mišljenje. Prvo, Bogu hvala što nam je dao tako dobre svećenike. Fratar Josip sve je pravo rekao, vidi se da je svoje srce Bogu dao. Sve je rekao, hvala Bogu dragome, a i onda i vama što ste nam tako protumačili da nas Bog nije napustio. Eto, krasno. Puno hvala i pozdravi, ostanite takvi, ovaj narod je se dao materijalno, a duhovno je zapostavito. Evo, o tome smo i govorili. Hvala vama, molite za nas svećenike. Molite. Hvala puno, pozdrav našem Ođaku. Idemo dalje, halo. Dobro večer. Iz vama isto, dobro večer. Neko vas Bog blagoslovi, ovdje je Verica iz Sviba. Neko vas Bog blagoslovi i za ovaj večerašnji dijalog, baš mi je dušu opustio. Ja sam slušala mnoge stvari između vas, dalo bi se na široko elaborirati, no ja ću vam reći jednu stvar. Zašto su ljudi su tradicionalno vjernici i tradicionalni vjernik odgoji tradicionalno, bar tradicionalno da je dijete u vjeri. Uh-huh. Ja sam radila u školi i radila sam s djecom i mnogo sam djecu privela vjeri. Iako je to izazivalo svašta u školi, baš me briga. Ja sam radila svoje. Vikala sam skrovovak, znači tako. I jesu mi znala reći nastavnicama, mi idemo svake nedjelje u crkvu, ali ovo što ste vi nama rekli, ovo je nekako drugačije. Dakle, treba ući u bit. Svećenik, učitelji, svi mi imamo pozive, mora ući, čovjeku doći. Primakne se čovjek u njegovoj duši. Recimo, u našim selima imate svećenike koji nikad neće otići kod svoje pastve u kuću, pa da vidi zašto ti iz te obitelji nikad niko ne ide u crkvu. E, a pazite šta je napravio Domio u Katunima. Napravio je čudo. On je došao i samo obišao sve kuće i vidio. Aha, ti nemaš auto, ovaj ima auto. Bi li ti njega poveo u nedjelju na misu? Bi. A bi li ti došao? Bi. E tako. Pa je čudo napravio taj čovjek. Dakle, ne treba se zatvoriti u svoje dvorce, dakle, u svoje žutke. Mm-hmm. Ne, nego izići. Isus da je bio zatvoren, ne bi nikad proširio svoju vjeru i kršćanstvo. On je izišao na trgove, izišao je svugdje. Dakle, treba doći čovjeku, treba ući u kuću, treba biti zašto ga nema. Psuje. Pa ja se sjećam kako sam ja mom mužu govorila kad je bio psovač. Ništa mi nije pomoglo. Jedan put sam rekla kad je opsova Gospu, ajde reci to svojoj materi. Ko je eto to, šta što se reka Gospi? Ajde sad to reci svojoj materi.
Jesi ti normalna? Pa naravno da ne bi bila normalna, to traži. Evo, to nam sad upravo piše jedna slušateljica, čini mi se iz Austrije, kako je svoju prijateljicu odvratila od psovke. Pa evo, lijepo od nje. Pa mogu reći da je prestao posle toga. Jesi rekla, opsuj materi, opsuj čer. I svaki put kad opsuješ gospu. Resi isto svoje materi, resi isto svoje čeri. E, ne možeš. Znači da ti gospa nije ništa. Nema mi glumi, to mi običaj. Kakav običaj? Da. Evo, hvala vam, draga učiteljice, na lijepom svjećanstvu. Bog vas blagoslovio. Idemo dalje do naših slušatelja. Sve linije i više njih zauzeti. Hvala Isusi Marija. Uvijek je bio hvaljen. Ja. U programu ste vi. Pa ja sam se ponovo malo u sredinu vašeg programa uključila. Interesantna je tema. Pa sad paralelno pratim Radio Mariju, Mir Međugorje i tako. I htjela sam da vam kažem... Eto, sad ću da kažem baš u svom gradu Banja Luci, jadnom jednom gradu koji je ostao bez mladih, ja bih rekla katoličke omladine, zato što jednostavno nije bilo dobro, dovoljno volje da se nešto za te mlade učini. Kad je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, oni su svoje dokumente, pasporte, pasoše iskoristili da otvore vrata vani u druge zemlje. I to mi je jako tužno. S početka 2000-ih, od kako sam ovdje u Banja Luci, primijetila sam da je bilo relativno dosta mladih zainteresovani da žive ovdje. Međutim, ja mislim da baš na ovim našim prostorima poslije rata, kad ništa drugo nije moglo da cvjeta, počele su da cvjetaju kladionice, te kockarnice, igre na sreću, koje su nudile nešto novo, nešto više. Tu je došao na koncu i taj virtualni svijet koji je otvarao ih na neki način virtualno prozore u druge zemlje, u druge mogućnosti. Da, i to je otišlo naopačke, da. Jeste, upravo tako. Sve je krenulo naopačke. Tako da nisu vidjeli neku benefit i dobro koje bi mogli da imaju ovdje. Da vidite to blago koje naši djedovi, pradjedovi čuvali, ja kažem uvijek, nemojte me krivo shvatiti, ali ja sam koristila jedan ružan izraz, kažem fukare. Samo ružni ljudi prodaju svoju djedovinu i očevinu. Međutim, to se desilo ovdje u Bosanskoj krajini, Banja Luci. Da, evo, to sve sad znamo. Hvala vam, da. Puno još slušateljima čekaju nas. Biljavam, pa samo momenat da vam još kažem, interesantno i mislim da je dobro u redu da naše svećenstvo govori o tom, da možda ulije nadu tom mladom svijetu, ali eto, povežite se malo više i sa ovim drugim redovima. Crkvenim, ja uvijek kažem, zaista taj čuveni red trapista kraj Banja Luci. Banja Luci. Čudesa, Radio Marija je govorila, imala je program u njemu. Pa na neki način da se prave neke posjete mladi, da vide u stvari kako je negdje na nekom mjestu. U Otomanskom carstvu, kad je samo jedna Banja Luka bila neka čaršija, kako turska, se moglo uspjeti. Otomanska, procvjetao život zahvaljujući tim fratrima. Hvala vam lijepa, evo, hvala vam i na tome. Idemo dalje. Halo? Halo? Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Uz telefon Ružica iz Minhena. Od srca se zahvaljujem za ovu prekrasnu emisiju. Ovo je prava duhovna obnova. Osjećam se kao u raju. I sve ono što je prvi slušatelj, gospodin iz Tomislavgrada, rekao, to je toliko divno, sve to potpisujem. A iz svake vaše riječi, fra Josipe i fra Mario, izlazi sama dobrota. To se toliko osjeti i na tome vam neizmjerno hvala. A da ništa drugo niste rekli, da ste samo rekli onu rečenicu, Bog te ljubi, a meni si jako drag, to je toliko lijepo. Ja mislim da je tu sva mudrost sažeta i samo vam mogu reći, Bog vas ljubi, a meni ste jako dragi. I još sam presretna što sam čula ovu prekrasnu pjesmu Mesija, to sam da. Na internetu pronašla. Predivna je pjesma i hvala vam i možemo biti sretni da hvala. Imamo takve svećenike. Neka vas dragi Bog čuva i cijelu moju lijepu i dragu Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku. Hvala puno, pozdrav Minhenu, svim našim tako ljudima je. Kojih je sve više na sve više tamo, ali to drže se, mole se mnogi. Halo? Izvolite, tko je sad s nama? Halo? Izvolite, u programu ste, stišajte radio, izvolite. Halo? Čujemo vas mi. Je, Zora je pri telefonu. Izvolite. Evo, da se uključim, pozdrav gostu i vama, fra Mario. Evo ovako, ja u sredini u kojoj živim,
nekako me je dotaklo to da mnogi misle da samo moraju biti neki drugi dobri, a on je recimo primjera radi u obitelji, sve polazi iz obitelji. Kad otac ili možda majka koja je u krivu, ali kad otac ćemo u sredinu koju živim, znači otac može jesti u petak meso, može piti, može ne moliti, može ne ići u crkvu, ali to nema ništa. A kad su djeca naopako, onda kaže kako je majka odgojila. Da, da, da. Nekako mi to teško pada. I tu ste u pravu. Ja. A onaj, pa ja ne znam, ako smo kao kršćani, onda nam jedna pravila važe za sve. Nije bitno, ono, kod Boga se neće gledati rod, ni niko, nego samo dobra djela. Tako je. Hvala vam lijepa, Zora. Evo, ovak sam moment, još jedno. Recite. Isto tako, ja svoju djecu sam, hvala Bogu, izvela na put. Dobar, prvo sam i rekla, Boga nikad nemojte zaboraviti, neka bude i zabave i svega. A evo sad jedan najmlađi koji je završio svojim trudom, ni političkim ni novcem, da je došao do svoga posla, čak i pohvale, ne mora to biti sreća, kažem, sine, u životu, ali ti se trudi, ako nekad i paneš, opet je tu s tobom mama i Bog. Tako je, hvala vam lijepa, Zore. Primit će još telefone, dakle Zdravko i Irena pozdravljaju iz Beča, zahvaljuju. Potom jedan Dado iz Mostara pita, ima li razlike među svećenika i političara? Ne možemo se odgovoriti, nemam vremena. Jedan Toma zahvaljuje, kaže, plodovi rada Fra Josipova se vide u Tomislavgradu. Potom pišu, hoće li biti išta o katekumenima, bit će o Fradidaku Buntiću, puno, puno toga, ali idemo do slušatelja. Možda još uspijemo dva poziva primiti, dva ili tri, kaže Ašante. Ajde, halo? Halo, halo? Hvaljen Isuse Marija. Uvijek je bio hvaljen. Evo ovdje Mario iz Gabela Polja. E, izvolite, imenjače da. Ja bih pozdravio Fra Josipa i Isus je rekao, druga Božja zapovijed, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Znači, bliži su svi ljudi na svijetu. Mene interesira kako je mogao reći da se muslimani mole Bogu na svoj način. Kad dobro znamo šta je Allah, šta je Isus. Znači, istina treba svijetu. Treba svakoga ljubiti, ali treba istina svijetu. Ili ako mu nešto nije jasno, nek se ugleda na svijetu Nikolu Tavelića. Dobro. Što toliko od mene. Hvala. Evo ja ću odgovoriti našem slušatelju Mariju i nisam rekao da se moli, nego rekao sam da ne mrzim čovjeka zato što se on drugačije moli. Da. Evo, tako su me učili, to da, sam ponio svoje ko je, obitelji. Ko je, bo, ko je tko? On moli na svoj način, ja molim nam svoj. Ali jedan drugoga u načinu razmišljanja možemo obogatiti u puno stvari. Tako je. Pišu nam pozdrav za obodvojicu, zajednička dobrota je vrlo važna. Eto ga, hvala lijepa, idemo dalje. Halo? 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 Izvolite, vi ste sad u programu. Tko je s nama? Antonija pri telefonu. Izvolite, Antonija, čujemo vas. Hvala mi se, Marija. Uvijek je. Ja bih pozdravila vas, Romariju, vašeg gosta. Toliko ste me večeras oduševili da sam se osjećala kao da sam na duhovnoj obnovi. A to jest. Da vam kažem iskreno da bi preporučila mnogim svećenicima da ove duhovne obnove, kao što vi, Mario, ste sad organizirali gore u vašem mjestu gdje ste vi, i da se organizirajte duhovne obnove za nas vjernike, po župama, bar ovako u korizmi ili u došaši, tako da i mi vjernici doživimo ovako nešto lijepo, da se malo duševno raspoložimo, duševno uzignemo, jer teraz je ovo bilo tako divno da je došlo do srca svakog čovjeka koji je otvoren ljubavi Božjoj i da nas je malo diglo iz naše mlakosti, ravnodušnosti, one ravnodušnosti svakidašnjice što svaki čovjek upada. Jer i okolina da. I svijet i sve nas nešto razvlači, da nam treba neki pokretač koji će na duhovni pokretač koji će nas pokrenuti duhovno da rastemo. A to ste vi svećenici i to ste vi koji vas je Bog nadario, samo da otvorite svoje talente vam. I darujete i nama. Evo, kad ste vi spomenuli, ja ću pozvati tko god želi, možete sada utorak, srijedu i četvrtak doći na Kočerin.
Župna crkva je velika, bit će trodnevni duhovni seminar, svaku večer ću govoriti, početak je u 19.30 sati, već u utorak počinjemo, dobro nam došli i svi od svih krajeva, naravno da se duhovno obnovimo. Još ovaj poziv pa ćemo završiti emisiju. Halo? Hvaljen si Marija. Uvijek je bio hvaljen. Ja sam Dražen Vrdoljak iz Drinovaca i fra Mario, želim pozdraviti vas i vašega gosta. Evo, ja sam se kasno uključio u emisiju jer sam bio na probi velikog zbora u Drinovcima, ali želim reći da smo mi Drinovčani blagoslovljeni dolaskom fra Josipa. On i fra Velimir se svakako jako trude da unaprijede duhovnost u našoj župi i evo, ja mu želim javno zahvaliti na tome i potaći ga da samo u tome ustraje. Evo, lijepo je to čuti od župljana, hvala vam lijepa. Evo, fra Josipe, imate završnu riječ, jednu minutu, što na kraju reći o svemu ovome? Naravno da je ovo zapravo tek možda početak naših druženja kroz emisiju Agape. Naravno, zahvaljujem ponovno vama, fra Mario, na pozivu. Bila mi je čast iznijeti dio svoje duše našim slušateljima. Zahvaljujem svima onima koji su zvali, svima onima koji su slali poruke. Na poseban način pozdravljam svoje sadašnje župljane, župljane Drinovaca, jer su nas zaista primili otvorena srca, radosna, a evo nas dvojica i fra Velimir i ja ćemo se truditi da opravdamo ono povjerenje koje nam je dao naš provincijal i naš biskup. I svećenička osnovna zadaća je zadaća duhovnosti i nažalost, ono što mi nije drago čuti, da nas vjernici potiču i da nas, nama vjernici predlažu da im treba duhovnosti, da se mi toga sami nekada ne sjetimo. Eto, vjerujem da zahvaljujem ćemo svima i želim da ostanu uz emisiju Agape. Sigurno da je ova emisija iz emisije u emisiju slušanost raste i zahvaljujem svima porukama, pozdravljam sve župljane župa gdje sam do sada djelovao, jer sam sve njih ponio u svome srcu i mogao bih o njima pozitivnim primjerima pričati na daleko i na široko. Hvala fra Josipu Mioću, župniku u Drinovcima. Dragi slušatelji, vi nas možete čuti noću sa subote na nedjelju reprizi u 3 sata i 15 minuta ili već od sutra potražite ovu emisiju na YouTube kanalu i na web stranici fratar.net. Čućete nas idućeg puta ako Bog da nama snage, vidimo se i čujemo se i na drugim mjestima, slušajte ovaj radio, mnogi kažu danonoćno, malo vi odspavajte, ali slušajte koliko god možete. Programski realizator je bio Ante Jerković, urednik i voditelj fra Mario Knezović. Mir vam i dobro i svako vam od Boga obilja bilo.